Nalazimo se na Trnu, široki brijeg. Ispred nas je zavjetni križ. A organizator ovog događaja i osoba koja je postavila ovaj križ je Marinko Šušak. Marinko, predstavi nam se, reci nam kako je sve ovo krenulo i kako je došlo do ove organizacije i ovog puta križa na Trnu. Evo, moja malenkost je Marinko Šušak, dragovoljac Domovinskog rata, umirovljeni časnik Hrvatske vojske. Prija jedno 15 godina ideja je došla i ligao i ustao sam s tom mislom da moram napraviti put križa posvećen hrvatskim mučenicima koji su stradali i u Drugom svjetskom ratu i Domovinskom ratu. To je u meni tinjalo i odlučio sam 2009. godine taj put križa postaviti gore. Zove se Brdo Ožgovine, za koji sad kao dite vezane gore smo čuvali. Bili smo pastiri za svojim bakama, smo učili moliti Boga, slušali smo iz povijesti patnje majki koje su izgubile sinove na križnim putevima. I to iz malena u mene uvijek bilo, to domoljublje i bogoljublje koji su moji roditelji, evo pokojni otac prije 2 godine koji umro u Sadu. Krenula je ta ideja, evo dragi prijatelji, isto branitelj Čiću mi je pomogao, znači krenuli smo raditi križe, sve postaje su posvećene. Htjeli smo da bude zastupljena cijela Hrvatska, od Vukovara do Banovine, Slavonije i tako, Dalmacije i Hercegovine. 14 postaja ide putem i 14. postaja gore već postoje grobovi, to zove kužni grobovi, prijavno 250 godina ukopani su ljudi, dolaze gore i tako mi je ideja došla kad idu moliti na te grobove da se mole naše nestale i oni koji su, znači, dali svoj život za domovinu. Taj križ ovdje je zavjetni, odnosno križ putar, kako se zove, postavljen je isto te godine na samu Gospojinu. On je trajao, evo, 12 godina, 13, on je struno i odlučio sam, moja ideja bila da i tada budne ovo, ali nije bilo vremena, da budne na kamenu, jedna simbolika, kamen i drvo se jedno drugo ljube, da postavimo na ovom križu. Evo, tu je i odavljen posljednji. Evo, moramo napomenuti posebnost ovog križa kojeg ste donijeli, on je iz Zagreba, katedrale. Ovaj držim je, njega sam donio prije 10 godina, točno prijatelj moj Dragec, isto hrvatski branitelj iz Zagorja. 14 dana smo pješke sa Stepinčeva groba pješačili do Međugorja i došli smo na grob naših mučenika, to nam je bila isto ideja na Širokom brigu. Taj križ se čuva i svake godine se odavde s ovog mjesta put križa budne gore, znači jedno 2-3 dana prije nego što budne na Bilima. Znači, Međunarodni dan žrtava totalni 24. znači uvijek budne u to doba put križa. Taj križ se nosi na razna podečašća, već je bio na puno podečašća pješačenja. Evo moja malenkost i dragi moji prijatelji, puno podečašća sam bio sam 5 puta pješke Zagreb, Bleiburg, tako isto na hrvatsku Udbinu, hrvatskim mučenicima, isto 8 puta, znači negdje oko 5800 km ima pješačenja u nogama na razna hodočašća posvećena našim mučenicima. Mogu samo pitati da li ste i prošle godine isto hodočastili Zagreba prema Međugorju i Širokom brijegu? Nisam, 2013. je pješačenje bilo. Ideja na još isto, jedni dragi prijatelji, pripremamo se najvratnije za jedno jubilarno hodočašće koje će biti isto tako. Simbolika je bila, naš mučenik Stepinac je dao svoj život radi bogoljublja, domoljublja i željena je bila baš sa njegovog groba iz katedrale ujutro rano. Na misi smo bili i rektor katedrale Josip Kuhtić nam dao podržasnički blagoslov. Puno puta smo doživili tako predivni događaja, obilazimo stratišta koja su iz hrvatske povijesti dalje, tako iz novije, kroz Liku, kroz Dalmaciju, znači 520 km u 14 dana smo pješačili. Pretpostavljam, jako puno dobri i prijatni ljudi ste susretali, znači osjetili ste naše gostoprimstvo pravog istinskog Hrvata kroz sav ovaj put. Je, evo, mogu jedan događaj koji me dirno, Dragec prijatelj inače iz Zagorja, iz okolice Krapine i negdje tu, negdje na Višnici pješke smo išli, bilo je vruće, htjeli smo baš stići na blagdan ukazanja. Dvoje djece mali, bilo oko 1 sat, možda 3 godine, 5 godina, pri kući smo se igrali. Prolazili smo i prošli smo već i oni za nama trče, ovaj križ smo nosili, hrvatski varjak, i viču za nama, dođite nešto pojesti, nešto popiti. Mi smo, nama se žurilo, čekali su nas na brigu, stili smo stići na večernju misu i tako, ako nećemo, idemo. I drage, postavljam vam pitanje, kako oni nas strance pozivaju da mi budemo njihovi gosti, njihova mama isto zove nas, dođite, i tako, stali smo mi 5 minuta. Ja sam poslije Dragec objasnio, ako je Dragec, mi nosimo 2 simbola,
ako se u kući uči, znači stica da se Bogu mole, križ i hrvatski barjak, ja govorim, to su znakovi koje oni prepoznaju, znači da smo mi njihovi prijatelji. Hvala vam lijepa Marinko, evo sad slijedi blagoslovog novog križa i put križa, pa sretno i nadamo se da se vidimo iduće godine. Božim blagoslovom u križu je spas. Okupili smo se danas ovdje da bismo se pomolili za naše pokojne, ali isto tako da bismo se pomolili za budućnost svoje hrvatske države s obje strane granice. Najprije ćemo blagosloviti ovaj križ koji je nanovo podignut, nakon toga ćemo ići do prve postaje moliti žalosna otajstva krunice, a onda kad dođemo do prve postaje molit ćemo put križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost gospodina našega Isusa Krista, koji je za nas visio na drvu križa, bila sa svima vama. Predraga braće i sestre, spremamo se da svečano blagoslovimo novi križ. U vjeri iskažemo poštovanje vječnoj Božjoj odluci, po kojoj je tajstvo križa postalo sakramenat božanskog milosrđa. Promatrajući križ, sjetimo se da je na njemu dovršen sakrament ljubavi kojom je Krist ljubio. Pozdravljajući križ, sjetimo se Krista koji je svojom krvlju uklonio svaku podijeljenost i od različitih naroda načinio jedan Božji narod. Dok častimo križ, sjetimo se da smo Kristovi učenici i da to ispovjedamo time što svaki pojedinac danomice nosi svoj križ i tako njega velikodušno slijedi. Zato nastojimo ovom slavlju nazočiti pozorno da bi nam što blistavije sjelo tajstvo križa i da bismo njegovu snagu mogli što djelotvornije doživjeti. Poslušajmo, braće i sestre, riječi Pavla, apostola Filipljanima. Neka u vama bude isto mišljenje kao i Kristu Isusu. On, trajni lik Boži, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe oplijen i uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličem čovjeku nalik, ponizi sam sebe poslušan do smrti, smrti na križu. Zato Bog njega preuzvisi i darovamo ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusova pregne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati, Isus Krist jest gospodin na slavu Boga Oca. Otkupitelja koji nas je po svome križu otkupio, s pouzdanjem zamolimo, ponavljajmo, po svome križu spasi nas gospodine. Po svome križu spasi nas gospodine. Kriste koji si samoga sebe oplijenio i uzeš obličje roba postao čovjeku nalik, daj da tvoja crkva nasljeduje tvoju poniznost. Po svome križu spasi nas gospodine. Kriste koji si samoga sebe ponizio, postavši poslušan sve do smrti na križu, daj svojim slugama krepost poslušnosti i strpljivosti. Kriste koji si po Bogu uzvišen primio ime nad svakim imenom, podaj da tvoji sluge uvijek ustraju u tvojoj službi. Po svome križu spasi nas gospodine. Kriste, na tvoje ime treba da poklekne svako koljeno nebesnika, zemnika i podzemnika, sve nas privuci svome srcu, da te štujemo i vjerno ti se klanjamo. Po svome križu spasi nas, gospodine. Kriste, tebe će svaki jezik slaviti kao gospodina u slavi Boga Oca, primi našu preminulu braću i sestre u kraljevstvo vječnoga blaženstva. Po svome križu spasi nas, gospodine. Sljedeće riječi i primjere Krista patnika izmolimo molitvu kojom se u vjeri podlažemo volji Boga Oca. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše,
kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodin s vama. I drugom tvojim. Gospodine, sveti oče, koji si htio da križ tvoga sina bude izvorom svih blagoslova i uzrokom svih milosti, bude dobrostivo uz nas koji podigo smo ovaj križ kao znak svoje vjere. Daj da na zemlji neprestano prijanjamo uz zatajstvo Kristove muke i tako postignemo vječnu uskrsnu radost po Kristu, gospodinu našemu. Amen. I blagoslov Boga Oca Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas na ovaj križ i ostao uvijek s nama. Troje, tako stupa, da im se sviđa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi nekoj. Vjerujem jednoga Boga, Oca i Duha Svetoga, stvoritelja neba i zemlje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljeno je fruto Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas.